Drage naše radoznalice, evo nas u četvrtoj radoznalici. Idemo s novim prilozima i zanimljivim temama. Dobar dan, drage radoznalice. Javljamo vam se iz Dječjeg kazališta Branka Mihaljevića u Osijeku i u našem današnjem prilogu Kreativka želimo predstaviti ono što se upravo događa, a to su pripreme za festival. Vrlo smo kreativni, a sa mnom su... A tko drugi nego David i Mija. Oni su voditelji današnjeg festivala. Ovdje je strka, zbrka i ne znamo što se događa, ali zasigurno će nam otkriti koji zadatak su imali za danas. Evo, mi smo se danas morali dobro pripremiti, ali najavljujemo naše drage male glumce, početnike, koji će nam izvesti 8 različitih igrokaza. Davide, kako se osjećaš sada prije festivala? Pa moram ti priznati da imam tremu. Imam mala doza neke nervoze, postoji, ali sad će se to riješiti kad izađemo na scenu i kad pokažemo naš glumački talent. Sa mnom su učenice dramske grupe iz osnovne škole Mladost. Kako se osjećate prije nastupa? Pa odlično, jako je zabavno i uzbudljivo. Ja sam jako vesela, evo ne mogu dočekati. Da čujem kakav igrokaz očekuje publiku. Pa očekuje igrokaz o obitelji. Naš igrokaz se zove Obiteljska učenja i prikazivat ćemo obitelj kroz 60 godina i bit će jako zanimljivo. Ja mislim da ti glumiš baku. Da. A ti? Ja isto baku glumim. Moja uloga je tata u 3. i 4. sceni. Jel teško biti tata? Pa nije baš. Ja glumim njegovu ženu. I pa to je lagana uloga i onako dobra mi je. Šta misliš, jel u stvarnom životu lako biti mama? Pa nije, pa mislim da nije baš lagano biti mama, brineš se i ono. Jel imaš tremu? Pa da, ono, skoro pa veliko. Moja uloga je pas. Pas? Da. Dobro, što ćeš, hoćeš nešto pričati ili ćeš samo lajati? Pa ne mogu ništa pričati, psi ne pričaju. Neki se već dosta dobro snalaze na sceni i na kazališnim daskama, ali evo nastupamo od samog početka, znači otplivamo na sceni 1, pa evo do 4. puta, od početka smo s vama. Vidim ovdje neku zanimljivu lutku, možete nam reći tko ju je izradio? Pa lutke izrađujem najčešće sama, ponekad i sa djecom. Evo, to je Pipi Duga Čarapa koja glumi isto u ovom igrokazu. O čemu govori igrokaz? Igrokaz govori o tome da se djeca često opiru nekakvim zahtjevima, najčešće odraslih, i oni kroz igrokaz zapravo vide kako bi to bilo kad bi svi počeli se opirati i govoriti neću. I na kraju naravno promijene svoje mišljenje. Glumim u igrokazu neću. E baš neću. Reci mi, da li je ljepše biti tamo gore na kazališnim daskama ili tu u publici? Pa zapravo je ljepše tamo, biti tamo jer onda se glumi i ljudi te vide. A i ovdje je nekako lijepo zato jer možeš vidjeti predstave, a ne samo glumiti. Voditeljica plesne skupine Piruete iz Dokica, Jagoda Ringel, priredila je zajedno sa plesačima posebnu koreografiju, posebnu za ovaj festival pod nazivom... Pod nazivom Mistično more, priča o zlom čarobnjaku i sirenama. Tko li će pobijediti? Pa ja mislim da bi ja trebao, ali ko zna. Nećemo otkriti još kraj, a nek se iznenade. Je li bilo zabavno uvježbati koreografiju za nastup? Pa da. Reci mi, kako se osjećaš dok plešeš? Pa lijepo, zabavno mi je tako. A je li imaš tremu? Pa ne baš. I tako, dragi moji, složili smo se da kreativnost pokreće svijet, kreativnost i ljubav prema dramskom izričaju zasigurno je pokrenula silne glumce koji će danas stati na prave kazališne daske. Ako niste još uspjeli otkriti čime bi se željeli baviti kad narastete, pokušajte, na primjer, sa glumom. Vrijeme je za prilog Promišljaonica, jer je važno imati mišljenje. Dobar dan, draga djeco. Dobrodošli u još jedan prilog Promišljaonica. Danas razgovaramo o pritisku vršnjaka. A s nama su... Djeco? Gdje su ta djeca? Djeco?
Tu smo! Tara. Klara. Borna. Marija. Zoe. Timon. Ilija. Dakle, kada govorimo o pritisku vršnjaka, kakav pritisak mogu imati vršnjaci? Vršnjaci mogu imati pozitivan i negativan utjecaj na nas, inače je to negativan pritisak i oni nas mogu često tjerati na nešto što mi baš i ne želimo, ali kako bi se uklopili u društvo, mi najčešće posustajemo jer ne želimo da nam se rugaju ili da nas ismijavaju. Pa može biti negativno to što često možemo posustati jer nas natjeravaju na neke stvari koje nisu u redu. Pa nešto što su nam naši roditelji zabranili, dakle svima nama roditelji određuju zabrane i svima nama dopuštaju drugačije stvari i zato nas neki vršnjaci mogu tjerati na nešto što nam roditelji ne dopuštaju i neki ipak ne žele razočarati svoje roditelje, ali neki ipak onda posustaju. Pa recimo da nas natjeravaju da ne učimo, da ne radimo zadaće, da ne poštujemo profesore. Ono najgore pod pritiskom, znači možemo početi pušiti pod pritiskom, možemo početi piti pod pritiskom. Pa kada nas nagovaraju na različite stvari, najvažnije je da zadržimo svoj stav. Dobro. Kada govorimo o pritisku i utjecaju, koja je razlika između ta dva pojma? Pa utjecaj društva češće zna biti pozitivniji nego pritisak, jer pritisak je nešto na što nas više tjeraju, a utjecaj je nešto što o čemu sami možemo donijeti odluku. Utjecaj može biti pozitivan. Utjecaj može biti isto tako i negativan. Dakle, ima puno negativnih stvari kao što je recimo okolina koja nas tjera na nešto, kao što je pritisak. Znači, utjecaj vrlo lako može prerasti u pritisak. Može biti da u razredu netko odjednom ne radi zadaće i onda svi to počnu. Jel to može biti ako se ugledamo na neku osobu? Da, na primjer, ugledamo se na nekog, on nam je onako, baš nam se sviđa njegov stil oblačenja, uzor nam je i onda ona jedno počne raditi nešto. Mi silno želimo biti kao, na primjer, on stane učiti, dakle više ne uči, nakuplja loše ocjene ili se, ne znam, iz druge profesorima i onda se nam, mi toliko želimo biti kao on i on nam se, jako želimo biti kao on i onda mi se počnemo ponašati zapravo kao on. Znači, utjecaj isto tako može biti i od roditelja. Znači, ako roditelji imaju neku lošu naviku, isto tako možemo mi to pokupiti. Često, mislim, svugdje oko nas ima netko ko neki vršnjak ili netko stariji, mlađi od nas i koji nas nagovara na nešto. Ja imam svoj primjer kako su mi vršnjaci nagovarali da počnem pušiti, no ja sam rekao da se ne želim trovati, da to oni što rade ne trebaju. I zadržao sam svoj stav. Najviše djeca i mladi posustaju pod pritiskom samo zato što se žele pokazati i iskazati u društvu. Ne žele da im se drugi izrugivaju i ne žele da im se smiju, ne žele biti izbačeni iz društva. I baš to je jedan od češćih razloga zašto posustajemo kad nas pod pritiskom. Pritisak ne mora nužno biti jako nešto strašno. Recimo, jedan moj prijatelja su nagovarali da kupi jednu igricu koju on nije za prave volio, ali je htio igrati da ju svi igraju. Ja sam mu rekao da on igra ono što on voli, a da ne mora baš biti isti kao oni. E sad bih vas još pitala, kada popustimo, što mi dobivamo time? Isto tako, kada odbijemo taj negativni pritisak. Popuštanje, na primjer, može biti dobro, ne mora biti nužno loše, zato što ako, na primjer, ne moraju vršnjaci biti loši, zato što ako oni nama nešto kažu da napravimo što je dobro za nas, mi možemo to popustiti i napraviti dobro i vidjet ćemo da nam to pomaže. Ja mislim da bi trebali odbiti, zato što kada popustimo, onda uvijek imamo posljedice kasnije. A šta dobijemo mi osobno za sebe kada odbijemo taj negativni pritisak? Najčešće to nije nešto što želimo, pa onda ostavimo ono svoje mišljenje. I kada padnemo pod loš pritisak, to nam može utjecati na školu, ocjene i budućnost. Ja mislim kad odbijemo, znači ako nas neko nagovara nešto loše i mi to odbijemo, ja ponekad, pošto imam puno primjera, ponekad se čak osjećam ponosno i osjećam se puno bolje od njih zato što
svi su rekli da, a ja sam jedini rekao ne. Pa da, ja mislim da to može pozitivno utjecati na naše samopouzdanje. Ja imam jedan primjer. Recimo, jednom u razredu su svi prestali učiti jedan predmet, ali jedan moj prijatelj nije. I onda poslije, kada su svi dobili loše ocjene i morali ispravljati, on je bio ponosan jer jedini on nije morao ići na ispravak. Pa ja mislim da bi svako od nas trebao imati svoj stav i ne bi trebao pristajati na svakakve ne znam, prisile i na utjecaj okoline. Vrijeme je za malo glazbe, jer glazbe nikad dosta. Zato su naši voksi iz osnovne škole Tenja pripremili još jednu glazbenu mudroliju. Sada je vrijeme za glazbenu mudroliju. Vidi, shvati, ne bacaj za sobom, pokupi, spremi, priroda je dom. Vidi, shvati, ne bacaj za sobom, zagađuje zemlju, misle da su jedini, a mijenjaš svijet od sebe, zato se o nje brini. Vidi, shvati, ne bacaj za sobom, pokupi, spremi, priroda je dom. Projekt Rimska kultura još se uvijek odvija u osnovnoj školi Franje Krežman. Pa pogledajmo kakve nam nove aktivnosti donose naši krežmanci. Dragi gledatelji, nalazimo se u osnovnoj školi Franje Krežme, gdje je jedna radnička atmosfera. Naime, izrađuju se mozaici koji potječu od davnih vremena, a nama su zanimljivi još i danas. Nešto više o njima reći će nam naša učenica. S nama je Tara, učenica koja je izrađivala mozaike. Pa možeš li nam ti nešto više reći o samom mozaiku, njegovoj izradi, motivima, nekim, odakle on uopće potječe? Da, mozaik je slikarska tehnika ukrašavanja podova i zidova. Znači, radili su se od sitnih keramičkih kockica i kamenčića. Znači, datira još od starog Rima, gdje su oni bili, znači, gradili su se od nekih geometrijskih likova, životinja, božanstava, biljaka. Dobro, ti si i izrađivala mozaike, pa da li je to samo neko bacanje tih pločica ili tu se ipak mora znati nešto i biti precizan? Pa znači, mora se biti precizan, morate imati jedan motiv u glavi koji ćete vi napraviti i znači, kao što smo mi izrađivali, još ne samo ja nego još mojih prijateljica i prijatelja, mi smo napravili mozaike slične znači rimskoj kulturi. Hoće li negdje ovi prekrasni mozaici biti izloženi? Biće, znači u našoj školi ćemo na odgovarajuća mjesta ispred škole i znači svugdje u školi bit će obješeni naši mozaici. Hvala ti lijepa, Tara. A vi, dragi gledatelji, ako imate ideju gdje biste mogli ukrasiti neki dio vašeg doma ili dvorišta, mislim da je ovo jako kreativno. Vrijeme da upoznamo još jednog super klinca. Dobar dan, Timon Blaž. Da. Si ti to nama nešto skuhao za ručak? Nisam, mutio sam boju. Ja sam čula da je tvoja soba prepuna likovnih radova. Jedva čekam da vidim. Izvolite. Hvala. Timone, evo ovdje iza nas nalazi se jedna od tvojih slika. Slapovi Krke, koju si nacrtao, odnosno naslikao, možemo reći, nedavno. Pa, da. A vraćamo se u davnu prošlost kad si imao
svega nekoliko godina i evo ispred mene je jedan od tvojih crteža, možemo reći na početku tvoje likovne karijere, ajmo se tako malo našaliti. Evo ovaj crtež si naslikao, odnosno nacrtao s koliko godina? S tri godine. Kaže tvoja mama da si već od malih, neću reći nogu nego ruku, pokazivao zanimanje za crtanje. Pa evo, možeš mi reći odakle, kako je krenula tvoja ljubav, oni tvoji prvi koraci kad si uzeo bojicu i počeo nešto crtati, što je to za tebe značilo? Pa, bilo mi je zanimljivo crtati zato što sam mogao, znači, mogao sam biti maštovit na svakakve načine, mogao sam, znači, crtati zmajeve, nešto što uopće ne postoji, mogao sam crtati, znači, neke ljude, aute, bilo što me zanimalo i što, u čemu sam, znači, bio. Kojem što su sam bio o tome. Kad sam bio mali, najviše sam crtao ovakve zmajeve. Oni svaki put kad sam ih nacrtao bili su drugačiji, a crtao sam ih barem 1000 puta. Svaki put sam dodao nešto novo, nešto što sam sam shvatio, neki prostor. Primjerice kako izgledaju kandže, kako glava bi trebala izgledati, znači onda ruke, noge, krila i onda sam to usavršavao. Evo ovo je jedan prekrasan crtež i to olovkom, zaista nešto prekrasno, gdje si ti pokazao umijeće, ja bih rekla umijeće vladanja prostorom. Na koji način si ti doživljavao prostor i kako si uspio ga prenijeti na papir? Pa oduvijek od malih ruku sam gledao kad sam bio vani, primjerice kad su me mama i tata vodili van u park, onda sam uvijek gledao da drveće nije na nečemu, nego da je to u prostoru, znači da to nije na nekoj ravnini, već u prostoru, i tako sam onda to prenio na crtež. I kao što sam rekao, nacrtao sam 1000 crteža i svaki put sam usavršavao, kao i u drugim crtežima, ne samo u zmaju. I tako jednostavno ne znam odakle mi je to, ali shvatio sam logičnost crtanja, znači realnosti. Odlično. Reci mi kojim sve likovnim tehnikama si se oprobao, kojim? Pa crtao sam s ugljenom, crtao sam sa olovkom, s vodenim bojama, sa temperama, crtao sam sa krilom, sa uljanim bojama. Je li imaš neku omiljenu likovnu tehniku? Pa volim crtati s markerima, to jest grafite. Ne znam zašto, ali zato što ih mogu napraviti 3D slova i onako osjećam se ispunjeno kad ih crtam i zabavno se. Ono što sam čula da kao mali, dok si u tim svojim prvim likovnim poduhvatima, imao si čak i nekakve izložbe negdje. Pa imao sam jednu izložbu u svojoj školi, Vladimiru Beciću. Imao sam 3 izložbe u svojoj crkvi, Lentističkoj crkvi u Osijeku, i možda sam i zaboravio da sam imao još negdje, ali ne mogu se sad sjetiti. Koliko imaš iz likovnog? 5. Koliko često crtaš? Pa prije sam crtao puno više i skoro svaki dan sam nešto nacrtao. A sad, pošto sam 5. razred i sad su novi predmeti, novi profesori, sad mi je puno malo, znači puno teže, imam sve manje i manje vremena, no u slobodno vrijeme, onako, znači kad mogu, na prvo mjesto mi je crtanje. Dok neki pišu svoje dnevnike, onako kako se inače to radi, jel, ti svoje osjećaje i doživljaje od nekog dana prikazuješ kroz crteže. Da. Kako to? Pa zato što inače ne volim baš pisati, što moram reći, napomenuti, a pošto volim crtati i s grafitima to su isto slova, tako da mogu izraziti svoje osjećaje i preko crteža. Kao što kaže jedna slika, vrijedi više od 1000 riječi. Tako da mogu da mogu napraviti dnevnik slikovni dnevnik. Evo, jako dobra ideja. Kad smo već kod
Podlegića. Ja sam čula da si ti dobio prvu nagradu 2013. godine. Točno. Što si napravio i o čemu se radi? Pošto inače bio sam u fazi crtanja hrvatskog grba, raskužio sam ga nacrtati, mislim zapamtio sam ga, a kad nešto zapamtim jako volim ponavljati. I onda sam počeo od Legića stvarati prvo kocke u šahovnici. Onda sam, onda sam dodao i gore županije. Kako to već ide na grbu? I na kraju sam napravio grb. Bio je dosta velik. Slagao sam ga 4 sata. Jer bili su drugačiji Legići nego kao što ja imam. Bili su još stariji. Moje tradicije je od 20 godina, tako da su neki otpadali dijelovi, tako da sam morao jako dugo tražiti prave dijelove. Da, i 4 sata, pa zaslužio si nagradu definitivno. Tako da sam bio presretan zato što sam bio kreativan, a dobio sam i nagradu što mi se jako isplatilo. Ja sam čula da si ti jedan svoj rad poklonio predsjedniku Republike Hrvatske. Da, jesam. To je bilo 2013. godine. To je bilo prva slika uljeno platno i onda smo išli povodom, mislim, nije bilo baš povoda. Išli smo, malo, on nas je pozvao i na kavu i onda smo došli tamo i iščekivali smo ga jako dugo jer imaju jako posla i onda sam se sjetio kao pa mogu bi mu nešto drugi put nacrtati i kad smo se drugi put vidjeli ja sam nacrtao uljeno platno i da sam mu dao. Nacrtao sam, pošto volim jako vodu, u bilo kojoj slici uvijek mora biti voda jer ako ne bude onda ne bude plave boje i onda mi je teško crtati. Aha. Tako da nacrtao sam jezero. Nacrtao sam u svim bojama jezera, znači sve boje koje postoje sam nacrtao zato što sam htio istaknuti kako kad se vrijeme mijenja i voda se mijenja. Zato što se odsjajava kao na ovoj slici. Mm-hmm. To je izlazak sunca i kako vidimo on se preklapa. Da. Kako se osjećaš dok slikaš? Pa osjećam se ispunjeno i volim crtati, to mi je hobi i pa osjećam se lijepo. A čak ponekad ni ne vidim svoje granice, to je šta u kojoj maštu mogu ući, tako kad nešto nacrtam što ni ja sam, sam sebi se čudim, evo onda počnem skakati ponekad i toliko budem sretan da si uzmem pola sata daha. Dok ja shvatim šta sam ja nacrtao i budem zadovoljan i sretan i svaki dan gledam to i kad idem spavati ne spavam zapravo nego stavim sliku ispred sebe i onda gledam dok ne zaspim. Djeco! Gledajte! Radoznalicu! Pozdrav! Pozdrav! Zapamtite, provodite manje vremena pred računalom jer samo tako posjećate maštu i kreativnost. Mija, kako provodiš slobodno vrijeme? Parolam se, čitam, pišem, slikam, ne znam, što mi padne na pamet. Glumim, idem na gimnastiku. Idemo pogledati što slobodno vrijeme znači učenicima 8. razreda. Slobodno vrijeme djece i mladih vrlo je važno. Svako ga provodi na drugačiji način. Hajdemo pitati učenike osnovne škole Franje Krežme što oni misle o tome. Što radiš u slobodno vrijeme? Najviše crtam, ali ne preko papira nego pomoću računala i prije 2 godine sam naišla na jednu stranicu u koju možemo mi objaviti naše crteže i tako upoznavati nove ljude. Preko kojeg programa crteš? Ima program Paint All Sai gdje se ima baš puno tih tekstura i sve što možemo koristiti da bi mogli napraviti što bolje crteže.
Smatraš li da je slobodno vrijeme važno provoditi na konstruktivan način? Je, zato što možemo pronaći pravoga sebe u provođenju tog slobodnog vremena na konstruktivan način, što nas zanima, a eto mi smo sad 8. razred, pa možda baš u provođenju tog slobodnog vremena možemo pronaći ono što nas zanima i tako upisati željenu srednju školu. Svaki dan treniram košarku, imamo treninge oko sat i pol i bavim se time već oko 2,5 godine. Mislim da je to važno za zdravlje, a i upoznala sam puno ljudi. Ja se bavim glumom, idem na dramski studij u dječjem kazalištu Branka Mihaljević u Osijeku već 3. godinu i odvijek sam voljela glumiti i upoznala sam nove ljude i mislim da je gluma važna za razvijanje govora i ostvarivanje nekih novih odnosa sa drugačijim ljudima. Slobodno vrijeme važno je za što? Pa da se maknemo od svakodnevnih obaveza, da malo pustimo, tako da kažem, mozak na pašu, da se malo odmorimo od škole i tako. Što ti radiš? Ja idem u glazbenu školu i najviše volim ići na zbor tamo. Upoznala sam puno ljudi i putujemo, sad idemo u Požegu na natjecanje. A u slobodno vrijeme idem na ples, idem 2 puta tjedno na ples i to za mene znači onako kao neki ventil kroz kojeg se mogu ispuhati, onako da se opusti malo i tamo svira glazba, ono, odmorim se od škole. A kakvim se plesom baviš? To je onako moderni ples, mislim da je to commercial, jazz ili tako nešto. Sad idem na prvo natjecanje i prvu produkciju sam imala prije par mjeseci. Slikovnice su vrlo važne u razvoju djece. O tome smo mogli čuti i od roditelja naših superklinaca. A ako vas zanima kako te slikovnice nastaju, pogledajte naš sljedeći prilog koji nam donosi naš kolega Marko Špoljarić. Ma baš me zanima... Čekaj, pa to ja kažem. Ma baš me zanima! Ovo je slikovnica. Vjerujem da ste se svi kao mali često čitali slikovnice. A je li vas ikad zanimalo kako nastaje slikovnica? Mene da. Zbog toga će nam na naša pitanja odgovore dati gospođa Dubravka i gospodin Dražen. Pa evo, gospođa Dubravka, otkud vam ideja da počnete pisati slikovnice? Marko, ja sam ovako jako dugo radila s djecom u prostoru igronice Gradske sveučilišne knjižnice i onda sam otkrila da mi nedostaje teksta. Čini se kao da je puna igronica i knjižnica sjajnih slikovnica, ali meni je bilo malo i onda sam počela pisati sama. A gospodine Dražen, otkud vama ta ideja za ilustracije, otkud vam inspiracija? Pa Marko, ja sam oduvijek volio priče, bajke posebno. Jel? I naravno da svaka priča u meni proizvede jako puno slika. I kao mali sam imao potrebu strašno crtati. Dan danas, u ovim godinama, mene priče inspiriraju. I onda odmah već razmišljam kako bi to izgledala ta priča u određenoj tehnici, kako bi izgledala priča koju ću ja nacrtati. I tako to ide dalje. A kako se pojavila vaša zajednička suradnja? Ovako, ja dok sam radila dolje na odjelu za rad s djecom i mladima, svake godine sam priređivala izložbu poznatih hrvatskih ilustratora i onda sam vidjela jednu krasnu slikovnicu koju je ilustrirao Dražen. Pozvala sam njega da dođe u knjižnicu i na Andersenov rođendan predstavi svoj rad i svim drugim osjećanima i djeci naravno koja dolaze u naš odjel. Oduševila sam se, upoznali smo se tada autor, ilustracija i ja sam mu rekla, priznala sam da pišem i da imam jednu slikovnicu, a to je moja prva slikovnica koja se zove Mala zvijezda. Dražen tada još nije znao da sam ja i napisala i naslikala to i jako se smijao mojoj slikovnici, ne znajući da sam ja autor crteža, govoreći pritom posprdno, ha, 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 pogledajte vi samo ove ilustracije. I onda sam ja rekao, ali to sam ja radila. I onda sam duboko ispričao i obećao da će od tog dana pa nadalje sve moje slikovnice on ilustrirati da budu sjajne. Gospodine Dražen, kad crtate ilustracije, kojom se tehnikom najčešće koristite? Pa nekako, moja najomiljenija tehnika su vodene boje, ali koristim i bijelu temperu, koristim drvene boje i koristim penkalu ponekad. Gospođo Dubravka, možete li nam reći zašto su slikovnice važne?
Slikovnice su iznimno važne. Za početak, one su zapravo prvi prozor u svijet pisani onih malenih koji još ne znaju sami čitati, pa su i mame, tate, bake ili već kojim čita, otvaraju te prozore i puštaju ih u svijet mašte. I ne samo mašte, već oni uče kroz te slikovnice, čudesne svijetove upoznaju. A u čemu je razlika između slikovnice i knjige? Strašno velika je razlika. Evo, kao što vidiš pred sobom, imaš prekrasne ilustracije koje je radio naš Dražen. U knjigama najčešće ilustracija nema, a ako ih ima, onda se još mogu naći za recimo neke niže razrede osnovne škole, i to sasvim male, na svaki 30 stranica nađe se pokoja grafika. A svi mi, odnosno svi oni koji još ne znaju čitati, mogu uzeti slikovnicu i spoznat će o čemu ta priča govori već prateći ilustraciju. Jesi to i ti tako nekad radio? Pa da. Znači, nisi znao čitati, znao si već. Ja kad radim s djecom, onda ih pitam što mislite o čemu se radi u ovoj slikovnici i pokažem im samo naslovnicu. I oni već znaju o nekom naslonjaču i o nekakvim mačkama. I onda idemo dalje. E, sad su važne slikovnice. Gospodine Dražen, kada crtate ilustracije za slikovnice, da li ilustracije crtate samostalno ili se dogovarate s gospođom Dubravkom? Dobro pitanje. Uglavnom, ja volim uvijek surađivati s autorom teksta, to znači da ih uvijek pitam za nekakvu sugestiju, znači za nekakvu ideju koja bi možda meni kao ilustratoru pomogla da lakše uđem u taj svijet, odnosno da lakše zamislim sliku koju je autor zapravo želio prikazati. Tako da mi se uvijek uglavnom dogovaramo. Dakle, Dubravka isto meni sugerira, aha, taj bi lik mogao izgledati ovako, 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 ovako. Ja ga onda prihvatim i onda ga obradim. Onda taj lik vrtim, napravim jako puno skica, recimo kako bi on izgledao s ove strane, na ovaj način, iz ovog kuta i tako dalje. U biti, jako je bitna suradnja između autora teksta i ilustratora, zato što onda možemo napraviti jedno djelo koje je cjelovito. Gospođo Dubravka, na koji način možemo u današnjem dobu djecu odvojiti od računala, tableta, laptopa, a da ih potaknemo da čitaju slikovnice i knjige? To je jedan jako težak zadatak i jako jedno dobro pitanje, a osobito kada je došlo od tebe, koji si još uvijek zapravo u toj dobi, djeci koja strašno već vole tehniku, laptope, iPade i mobilne uređaje različite. Voliš li ti čitati? Pa volim. Ovako, ima jedan francuski filozof i književnik Daniel Penac koji je rekao da ispred nekih stvari glagoli ne idu, a jedna od tih je čitanje. Dakle, ne moraš čitati i ne moraš nikoga voljeti, jel da? To je nešto što dolazi iz nas. Ljubav prema knjizi rađa se ljubavlju prema slikovnici. Dakle, ovako, mi doma imamo jednu malu bebu i s tom bebom od kad se rodila čitamo slikovnice. I ona danas voli jako te slikovnice. Znači, važno je početi što ranije i onda će djeca u sebi razviti tu ljubav, ali u tom mora sudjelovati čitava obitelj. Dakako da ne treba zabranjivati djeci da koriste i ove nove uređaje suvremene, jer i onda će oni imati želju da to rade što više. Što nam više nešto zabranjuju, mi bismo žešće i jako rado koristili upravo to što nam zabranjuju. Dakle, trebamo razumno davati na korištenje i nove tehnologije, ali svakako svaki dan obavezno barem jedna slikovnica. Gospodine Dražen, ovdje vidimo ovo sve vaše ilustracije za slikovnice. Koliko bi vam otprilike vremena trebalo da nacrtate ovako jednu malo kompleksniju ilustraciju? A to ovisi sve o vremenu koliko imam na raspolaganju. Obzirom da radim u školi, predajem, onda se recimo jedna ilustracija može svesti na tjedan dana. Kad sam slobodniji, kad recimo imam više vremena, onda mogu završiti u dva dana ilustraciju koja je ovako malo kompleksna. A gdje su vaše skice? Da, naravno, prije nego što se ulazi u realizaciju, to znači prije nego što krenem raditi stvarno ilustracije za slikovnice, onda moram koristiti bilježnicu za skice.
takozvani sketchbook, ja to tako nazovem zato što učenicima uvijek u školi kažem da bi bilo dobro da imaju jednu bilježnicu gdje će svaku ideju koja im dođe vezano za bilo koji projekt, za bilo koji zadatak likovni, moći lakše zapisati jer ideje dođu i odu. Ako ih ne zapišeš, onda ćemo zaboraviti na to najčešće. I tako ja imam zapravo bilježnicu u kojoj sve svoje ideje, pa i tekstove koje mi nekako koriste, zapišem, nacrtam. Ona ne mora biti dupkom ispunjena. To je stvar inspiracije, to je stvar vremena. Međutim, neke su skice vrlo kompleksne, neke su vrlo same za sebe već završene. Jel? Tako da je jako dobro imati bilježnicu da svaku ideju koja nam naiđe zapišemo, jer se onda poslije možemo vratiti na tu ideju i onda je možemo koristiti. A kako uspijete te sve skice prenijeti na papir koji ćete kasnije koristiti kao original za pravljenje slikovnica? Vrlo jednostavno, onako kako je nastala skica, jednostavno moram da kako voditi računa o odnosu veličine, dakle te skice i papira, originalnog papira, odnosno veličine, koji ću onda prilagoditi. Dakle, to se danas jako jednostavno radi u Photoshopovima, međutim, ja volim, evo sad dodatno nekako tvoj odgovor na tvoje pitanje, volim i recimo originalnu tehniku, znači nešto što nije Photoshop koristiti u svom radu. Prema tome, znači prema svojoj vlastitoj procjeni i osjećaju ja prenosim skicu na papir i uglavnom je to uvijek onako kako sam zamislio. Iako više nisam sasvim malen, i dalje volim čitati knjige s puno slika. Više slika, manje teksta. Evo, a ovdje je dio iz slikovnice Djevojčica i ptica. Moj svijet pun je boja. Davide, znaš da smo došli već do kraja emisije? Već. Pa dobro, kad je zanimljivo, vrijeme brzo prolazi. Da, i meni je brzo prošlo. I jako se veselim novoj radoznalici. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav iz Dokice. Bok!